Pozdrav ekipa, moje ime je Bernard, dobrodošli na još jedan video na ovom YouTube kanalu. Dakle ekipa, došao je i drugi dio našeg Kineza. Krećemo lagano sa jako velikim servisom ovoga puta jer smo skužili jako velike kvarove na Kinezu. Ovo sam sve naručio za ovaj naš veliki servis. Dakle ovako ekipa, da krenemo od ručki, lijeva desna, onda da krenemo od novog akumulatora manjeg, on je bio namijenjen za quad. Onda da krenemo od karburatora novog jer je onaj naš pukao ovdje na membrani. Da krenemo od sistema za zrak, onda ovdje imamo ulje, litru, onda ovdje imamo za G3 bulje, svječica, filter za gorivo. Ovdje imamo komplet lijevu stranu za palit, gasit, šmigavce i svjetla i za trubu, pošto je ono sve staro, zahrđalo sve. Onda ovdje imamo filter zraka od Narakua. Onda ovdje imamo čip, CDI takozvani, dvije. I na kraju imamo uljni filter. Na samom kraju imamo gas sajlu. Sveukupna cijena toga je. Prije nego uopće krenemo sa radom, evo da vam pokažem trenutno stanje našeg skutera. Dakle, ova maska što ovdje vidite, to je došlo. Pa evo ga ekipa, da se bacimo na posao. Dakle, šta prvo skidamo? Prvo skidamo naravno naš prtljažnik ili takozvani sic. Onda skidamo ovu plastiku da možemo pristupiti dijelovima gdje je karburator. Onda skidamo bočnu plastiku. Ovaj kabel gdje curi, ne znam koliko ćete dobro vidjeti na kameri. On nam curi, on je negdje puko. Onda ovdje imamo isto problema. Baca nam gorivo u filter za zrak. I kao što sam rekao, kupili smo ove dvije takozvane niple. Ne znam da li vidite, ali ovaj je istrunilo, čuli ste možda ovaj zvuk. Ovo je istrunilo od stajanja, pa ćemo promijeniti onda oba dvije. Dakle, skidamo zadnji komplet točak. Tu ćemo morati ići dole cijeli ovaj auspuh. Mijenjamo ulje, mijenjamo u G3 ulje. Stavljamo novi ovaj šaltač. Vraćamo ovu plastiku nazad. Ovdje stavljamo nove grife, stavljamo novi gas sajlu, svječice i kao što sam rekao, cijeli novi karburator. Ostale sve stvari koje se nalaze ovdje. Dakle, ovako kad otvorite ovaj vaš prtljažnik, onda ovdje imate ovako 1-2 šarafa ovdje i na kraju imate ovdje isto jedan šaraf i ovdje drugi šaraf, to kad očarafate ide cijeli prtljažnik van. Dakle, sad kad smo izvadili naš prtljažnik imamo zapravo uvid u dio koji moramo mijenjati. Tu je naša gas sajla koju vidite i sami da je već ošla i prilikom dodavanja gasa se ovaj šaraf se sam odvija. Tako da to ide komplet mijenjanje. Pa dakle ljudi, bacamo se na posao, skinemo u plastikicu. Imamo samo ovdje dva šarafa, kao što i sami vidite, jedan zahrđani i jedan sive boje. I onda ta plastikica sama ide, jer vidite da je to povezano samo na takozvani sistem klik-klak. Evo ga, nakon što su odvrnili ova dva šarafa ovdje, jednostavno samo ovako dignete gore i ona izlazi cijela van. Skidamo ovu plastiku, dakle nju možete odvrniti ovdje i ovdje. Dakle, moramo skinuti ovu cijelu prtljažnik, očarafljamo tu 3 imbusa i onda skidamo zapravo ove dvije bočne plastike. Plastika se već i sama, kao što vidite, popustila. Sada moramo samo odviti ovdje ovaj šaraf koji vidite tu i tako i sa ove naše druge strane. Kao što vidite, to je donji dio. Dakle, i taj donji dio ide samo ovako na tlak i on vam ispada cijeli van. Dakle, prije nego što još odvrnete ovu cijelu plastiku, morate ovdje dići ovaj dio. Ovdje imate ovdje ovaj šaraf, ako možete vidjeti. Jedan ovdje i jedan ovdje da bi se mogao izvući ovaj cijeli komplet dio. To je naravno obavezno, bez toga ne možemo skinuti taj desni dio. Evo ga ekipa, ovako, nakon što je cijela naša plastikica je rastavljena, sad imamo mjesta za sve, sad možemo raditi s koje god strane hoćemo. Evo. Šta radimo ovdje? Skidat ćemo prvo ovaj filter zraka da vam pokažem zapravo gdje je pustio točno gorivo. Dakle, ovdje imamo 3, 4 i 5 i ovdje 6 šaraf, to ćemo sad odšarafiti na brzinu.
Evo ga, ovako ekipa, nakon što smo očarafili sve naše šarafe, dakle sad samo povučete i ona zapravo spada dole. Evo ovako, kutija je dole. Pogledajte ljudi ovo. Ovdje imamo puknuto crijevo. To je to, ekipa. Ove ćemo sve povaditi sad van za 3, 2 i 1. Nakon što smo izvadili sve van, vadimo našu svječicu. Evo ga, ovako usporedba stara svječice, nove svječice. Limiter gasa ili ti čip, kako ja to zovem, marke Sindacheng, neka divlja marka. Kao što vidite kako to izgleda kućište. Evo je ovako zapravo sama usporedba novog i ovog starog. Evo ga, vidite zapravo da je razlika i u veličini. Dakle, nemate tu nikakve previše kemije, imate doslovno priloženo, samo ubodete i to je to. Ovo je njegove pripadajuće mjesto, dakle samo ga tu stavite. Je još jedna mala usporedba našeg. Dakle, ovako kada montirate novo morate paziti da ju gurnete skroz do kraja. Vidite ovdje ovaj mali pin koji ima ovdje. Dakle, morate ju gurniti skroz do kraja da ovo kućište sad ću vam pokazati ovo od pokidanog, dakle da ovo kućište paše točno ovdje ovako unutra. Šlauh od dugog stajanja, šta se zapravo desi je dakle sve to curenje goriva. Prije nego završimo sa ovim našim karburatorom, da vam pokažem zapravo kako izgleda novi karburator i naš stari karburator. Nakon što smo vratili sve komplet nazad, sad ćemo staviti ovdje filter. Vraćamo se sad ovdje, gas koji moramo promijeniti, ovdje smo već odvojili, nakon što smo provukli ovdje gas sajlu. Ubacili smo dakle novu sajlu, sad možemo krenuti na idući posao, a to nam je vađenje auspuha. Kao što vidimo s ove strane, ovaj naš čaraf iznutra, ne znam koliko ćete vidjeti, ali je zahađo totalno. Ovdje imamo jedan šaraf na blatobranu, drugi šaraf na blatobranu, jedan u šasi, dva na auspuhu i jedan koji se nalazi ispod isto na šasi. Evo ovako, kad smo odvrnuli sve šarafe, ovdje kao što vidite imamo 7 šarafa koji drže ovu našu trivicu. Prije toga ćemo ispustiti naravno ulje, kao što sam pokazao na onom šarafiću. Vadimo sad iz getribe ulje. Ulje koliko vidim prozirno, dakle sve je ok, mada je prošlo samo 1000 km kao što sam i rekao. Ulje je, bože, sačuvaj kako je ulje crno. Kad smo ispustili ulje u motoru i ulje u getribi, dakle skidamo getribin poklopac. Evo ga ovako, kad smo skinuli naš getribin poklopac, vidite zapravo koliko je užasna svega. Ovdje imamo remen koji je u solidnom stanju, moramo priznati nakon 1000 km novo. Idemo nastaviti da se mi vratimo na naš točak, da izmijenimo ovaj naš točak, da ga skinemo komplet van. Evo ga ovako ekipa, prije nego što krenete rasturavati auspuh, one držači što su ovdje bila ova dva, imate samo dva šarafa koji ih drže, njih očarafite, ono ispada iz ove kutije. U početku videa kako sam krenuo očarafljivati, vidjeli ste da je bili ovdje zašarafljen ispod za motor. Dakle, taj držač ispada odmah automatski van. Šta ovdje imamo? Ovdje imamo da bi maknuli auspuh 3 šarafa, ja sam već očarafio jedan i s one druge strane još jedan. Ovdje imamo taj zadnji šaraf da bi mogli skinuti komplet auspuh i na kraju komplet gumu da bi mogli promijeniti ovaj pipak.
kad ste skinuli auspuh, sad imate zapravo pristup cijelom točku. Samo da vam pokažem ukratko kako su ovi šarafi sa auspuha jako bili, kako se kaže, hrđavi, puni hrđe. Isto tako i svi šarafi koji se nalaze većinom na ovom motoru. Vidite ovaj centralni šaraf koliko je hrđa, pitanje da li ćemo to moći odviti. Špricat ćemo ovo sa jednim special tekućinom za odvijanje. Evo ga ovako, to je ta tekućina VD40 specijalist. Prošlo je jedno 5 minuta, nadamo se da je ovaj VD počeo reagirati. Idemo probat od šarafi točak. Evo ga, malo je bilo bučno, ali šaraf smo uspjeli skiniti. Kao što vidite, zahrđao je cijeli, komplet je zahrđao kao i ta cijela osovina koja je zahrđala. To ćemo morati malo urediti, kako se kaže. Ide točak dole. Unutarnji dijelovi, puno prašine i svega od neodržavanja. Odvojili smo gumu, dakle izvadili smo ovaj dio koji nam je pukao. Evo ga ovdje. Dakle, sad ćemo staviti novi, zamijeniti i vraćamo gumu nazad. Guma je vraćana, sve je montirano. Evo ga ekipa, ovdje smo očistili sada ovo sve kao što ste vidjeli prije koliko bilo sve prljavo. Ovo smo sad komplet sve očistili, vratili smo, ajmo reći ga, u tvorničke postavke. Imamo dakle ovdje jedan šaraf, ovdje dva šarafa i ovdje ispod imamo zadnji šaraf. Dakle, kad smo te šarafe odvojili, jednostavno kutija silazi dole, mi smo već očistili kao što vidite. Kutija je očišćena iznutra i izvana. Prekontrolirali smo samo da li je negdje ovdje nešto napuklo od ove plastike, sve je u redu, koliko vidim, sve je top. Dakle, vraćamo plastiku. Evo ovako, nakon čišćenja sada vraćamo ovaj poklopac od glave motora i nastavljamo dalje. Ekipa, ovako odlučili smo se da ofarbamo ove naše felne u crnu boju. Koristimo Motip High Gloss Black boju. Znači nema primarne, nego ovo se nanosi direkt na lak, suši se otprilike sat do 2 i onda ćemo drugu stranu obojati i to je to. Evo ga ekipa, nakon što smo obojali našu cijelu felnu, vraćamo je ovdje nazad. Sad nastavlja ovdje sa montažom auspuha. Evo ga, sad kad smo montirali zadnji komplet auspuh i gumu, to je točak, vraćamo blatobran. Dakle ekipa, očistili cijelu kutiju getribe, stavit ćemo novi dihtung ovdje okolo. Evo ga ovako, dakle sad vraćamo nazad sve, kao i što sam odvrto imate šarafe, sad ćemo to pošarafiti i onda ćemo steći dihtung da se zapravo vidi koliko će iscuriti van. Evo ga ovako, kad je dihtung montiran vidite zapravo kako je dihtung dobro uhvatio, sad ćemo to očistiti, to je to. Uhvatio nam se mrak, ali nema veze, vratit ćemo samo ovaj filter i sipati ulje i za danas bi to bilo to. Dakle, filter kao što sam pokazao u početku videa ide ovako ovdje gore. Evo ga kao što vidite, stavili smo filter, sad ćemo sipati ulje ovdje. Koja razlika volja zlatna od crna. Sipati još malo, onda ćemo provjeriti stanje. Tamo je.
Evo ga ovako, kao što vidite i sami, dihtung je već uhvatio totalno. Sad ćemo to ovdje odrezati ovako cijelom dužinom sa skalperom. Očišćen, sad prelazimo na ulje. Ulje se dozira s ove naše donje strane, kao što vidite ovaj ovdje pipak, jednostavno ga okrenete ovako i dozirate ulje unutra. Sad se vraćamo na vraćanje ovog našeg karburatora. Nemojte ništa na silu stiskati ili nešto. Ovo je naš novi zamjenski filter benzina. Sljedeće što montiramo je filter benzina. Samo se ubode jednostavno filter ovdje ovako unutra do kraja. Naravno morate biti uvijek oprezni s tim. Dakle to uvijek ide do kraja. Jednostavno se stavi ova zakačka ovdje. Da, ajmo reći ne sklizne, malo ju proširite i to je to. Ovaj dio ide uvijek ovdje. Znači pipak taj koji viri i čeka. Dakle isto što je obavezno uvijek ga do kraja kurniti. Ukapčamo ovdje sa ovim crijevom koji visi od gore iz tanka, se ukapčamo direkt u filter goriva. To izgleda kad smo spojeni direkt. Dakle sad ovdje prelazimo na šarafanje. Ovdje smo sve dakle vratili nazad. Ovaj šlauh dakle ostaje da izbacuje višak zraka van, a ovaj isto, kao što smo rekli, ovaj šlauh ostaje isto da bi izbacivao višak prljavog benzina, ajmo to tako nazvati, van. Jednostavno ga ovdje ovak sa strane stavite prema dolje. Smo montirali dakle start papučicu, isto smo je ofarbali u crno kao što vidite. Sad se vraćamo ovdje na ovaj dio, vraćamo gas sajlu ovdje i stavljamo novu svječicu. Tako je ekipa, vratili smo svječicu, spojili smo ovdje gas, namjestili smo sve, sad idemo po gorivo, sipat ćemo gorivo s friški u rezervar i vidjet ćemo da li ću upaliti. Pivu gdje još usipali, naravno otvorite rezervar i samo ovako lagano usipate pivicu u njega. Dakle, pijem do dna. Pa sastavili smo sve komplet, spojili smo akumulator s probno paljenje. Ekipa, ovdje gledajte kako će sad ulaziti gorivo prilikom starta. Evo ga ekipa, motor je upalio. Ništa čudno. Da, sad ćemo ga ostaviti malo da odradi, onda se bacamo na vraćanje ove sve kompletne plastike i komplet svega, i onda ćemo baciti jedan zapravo video kako to sve izgleda ako nas mrak ne uhvati. Montirali smo ovu plastiku, sad vraćamo gornji ovaj prtljažnik, onda spajamo se ovdje sa ovom donjom plastikom, montiramo ovdje za pod plastiku, spajamo akumulator ponovo, montiramo kućište za akumulator i na kraju svega toga ćete vidjeti zapravo kako to sve izgleda. Opet nas je uhvatio mrak, završili smo cijeli ovaj naš projekt, sada ću vam ukratko pokazati kako izgleda ovaj novi motor. Gotov projekt, takozvani part 2. Dakle ekipa, stay tuned, uskoro će doći još novih videa, a prije toga vam želim vas pozdraviti. Zapratite ovaj kanal, bacite neki like, bacite share, bacite subscribe i hvala vam puno. Živjeli!